evo nas već u drugoj epizodi druge sezone e, ovaj put jedna vrlo interesantna žena sjeda na ovaj naš lijepi ljubičasti kauč koji su nam omogućili ljudi iz riteksa e, po meni možda do sad ajde ako smijem tako subjektivno biti najinteresantnija gošća možda vama neće biti tako, možda ste imali nekog drugog favorita, ali mene apsolutno oduševljava. Ona je i voditeljica, i glumica, i pivačica, i glazbenica. Za sebe će vjerojatno reći da je naprosto jedna kreativka i autorica. Ona je Ivanka Mazurkijević i gledamo je u nastavku. A naravno pozdravi smo vama koji nas gledate putem portala Fiuman ili portala. Bok Ivanka. Bok. Kako si? Pa tako, tako. Tako, tako. Tako onako. Tako onako. Sad smo se baš malo prije snimanja dohvatila ove priče o ovim nemilim događajima u zadnje vrijeme, stresnim. Da, pa ne smijem se ja buniti. Ja sam bila u Velikoj Gorici, nije mi ništa kući, ali psihički svi smo ovaj pogođeni. Zagreb je imao taj u ožujku i stvarno je bilo gadno, ali ovo je bilo baš onako Zemlja kaže, ovo, evo sad ćeš da vidiš šta sam ja, šta si ti mm -hmm. i onda smo svi ovo, aaa, ne moraš više pokazivati, ali stalno ti naknadni potrezi onda nas to podsjeti i onda smo u stresu, evo baš smo imali Mr. Lee i koncert, taj što sam ti rekla ono, mm -hmm koji je bio u bajsiću prekrasno na HRT 3, fej... ono imali smo tog sailora i sailor je frekvencija grada rijeke i podsjeća me na potres jednostavno nelagoda mi je kad izvodim tu stvar koja i nije napra... mislim naša glazba izabrali smo za taj slučaj jer su to uglavnom za taj rođendan umjetnosti sve neki umjetnici jako ono kao otkačeno mm -hmm. treba izabrati pjesme koje su najneobičnije, onda smo mi stvarno se potrudili ali slušajući ove kolege iz Berlina, <laughs> mi smo juritmik njih to je bilo ono m m m pa onda su se smijali Baljak je bio i svi koji su u Mr. Lee Ivaneska to tom bendu mm -hmm. Baljak, Matej Zec Ivan Valušek, ono pa niste nas trebali samo sam ti trebala nešto kričati, mrle ove puštati svoje klavijature, lude sintove i to, ali super je bilo I, ali kroz te 20 minuta bila su dva potresa koja stvarno nisu značajna, ali nama jednostavno koji smo kao imamo taj PTSP to nekako ne možeš jednostavno, ne možeš spavat, mi ne, ne, ljudi ne spavaju, ne mogu mislim, trebamo stvarno, osim ekonomski što nas treba podržati stvarno, pogotovo i moju industriju, općenito mm -hmm. kroz ovaj COVID, sad nam svima treba i psihološka pomoć. Mm -hmm. Ja na sreću imam neke prijateljice koje su završile psihologiju, ali ovaj, stvarno ljudi ne mogu završiti kad gledaš rečenice, ne mogu završiti. Rečenica ode u plač. Ono. Mm. On, men, to koncentracija niska ne spavaš zaboravljaš stvari mislim moglo bi doći do nesreća automobilskih nesreća unutar stana jednostavno nisi, ne nemaš sam. fokus obaviš ono, tako da svi moramo usporiti uzeti jedan sat vremena joge Mislim da državna televizija, ako još uvijek naplaćuje tamo na našem području svoju preplatu, mislim da je, vidla sam na svom izvatku, onda bi trebala svaki sad, dva ono, ljudima ono, stvarno nekog kompetentnog staviti i raditi neke vježbe, meditacije i to. S tim da mi čudi isto da nemaju na isto toj dalekovidnici na kojoj još uvijek za razliku od nas rade mm -hmm. ovaj, i to ako osjećate sarkazam tu je, jer se oni osjećaju kao svi sad u tim javnim upravama napadnuti od nas koji ne radimo da oni rade, a da mi ne radimo, a razlika između to što mi ne radimo zabranjeno da, da, da ne radimo, drugo kad ti je zabranjeno drugo kad si neuspješan i ne radiš mm -hmm. jel? to su dvije razlike i kad to radimo zato da svi budemo zdravi i da se što manje krećemo, a oni se ipak kreću prirodom svog posla i dobivaju plaće, onda se ne treba ljudi na nas, da smo mi malo neraspoloženi, jel? Mm -hmm. Nego bi nam trebali još uskočiti dodatno i pomoći s nekim emisijama o, recimo, covidu, da znamo svaki dan šta se novo događa. Mislim, to je kao nova gripa, jel? Šta ja znam o tome? Svaki put nešto novo. Pa daj pričaj. Ne, ali ne ovo pričanje. Statistike. Ušlo je 1743 osobe, ovo je umrlo, ovo je preživlo o, i to je grozno. Ali daj mi malo priče šta, kako da, jel se nešto novo dogodilo, ima li nekih novih istraživanja, ovo mm. ono, svaki dan priča o tome, jer zaustavio se cijeli svijet, bar naš svijet koji znamo, onda je vredi jedna emisija od pola sata sa nekim znanstvenicima o tome? Mm -hmm. I to ne stalno ono isti taj stožer koji nas u principu pokušava smiriti dovesti u red. Mm -hmm. Nego baš neko... Znanstvenici. Ko... Hvala. Ali nekako se svi malo možda još i boje o tome razgovarati jer kao misle da ne znaju dovoljno. A šta neće biti gore za 6-7 mjeseci kad ovi ekonomski uh, mm. kriplovi tipa mi bogalji koji on, živimo na štednji, izgubimo tu štednju i počnemo bauljat po ulicama sa vrećicama mm. i gurat se s onim klasičnom sirotnjom koja je prije nije imala novaca i sa onom sirotnjom koja je imala rubno novaca i sa cijelom zemljom koja je rubno s novcima i ovako i onako. Dobro, čujem ja da ima ono ljudi koji kupuju još uvijek majbahe u Hrvatskoj. i To meni drago. To znači da ima još negdje ljudi koji imaju love, što znači da je situacija nije toliko loša. Ali opet ono dolazi s ovom, znači kako mi držimo, ronimo, držimo dah devet mjeseci, bez obzira na bilo kakvu ušteđevinu koja je Mogla po meni si, mišljena, da. po meni mišljena za stare dane, mm -hmm. za bolesne dane, a ne dok si jak i zdrav. Šta ćeš mm -hmm. onda kad, kad dođeš bolestan i star, na ovo što jak ne možeš raditi. Znači, tu su gomila tih nekih momenata koji, koji, nadam se da, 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 u biti, ja sam optimistični strelac, ako optimistični strelac ima ovako zloguke <laughs> ovaj, i malo ružne, ovaj, ružnu uvodnu riječ, onda mogu misli kako ovi pesimisti razmišljaju. Dobra, ali imaš... Ajmo sad nešto vedrije. Da, imaš li neki osjećaj ipak da će to ono sve, jednom kad se sve to otvori, da će to naglo buknut ono, u tisuću boja? A ja, ja imam taj, tu nadu imam mm. tu nadu ali oduzmu mi, je, mi malo ovaj potres ta nesanica pa sad malo možda da, da smo ovaj intervju odradili za mjesec dva tri možda bi drugačije govorila mm -hmm. ali sad smo tu sad je ono plus nesanica plus potres plus, plus najave nekog novog virusa mm -hmm. plus ove kad slušaš kod nas je sad u ovom trenutku koji smo danas siječanj Mm -hmm. odlična epidemiološka situacija ali s obzirom na situaciju oko nas jel mm -hmm. Ko, mi ćemo imati postrožene mjere znači mi rela, relativno bi sad mogli krenuti u neki u opušteni život ali ne možemo zato što u njemačkoj i u engleskoj je loša situacija s nekim novim virusom znači mi sad imamo stegu radi stege negdje tamo mislim to je ono orvel je mala beba ono, za oduzimanje sloboda na, na temelju nečeg strašnog šta što može izdaja još postati strašnija a šta će biti s našim imunološkim su, mislim kako ćemo mi izgledati kasnije kad se zagrlimo ja ću umriti od, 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 od tvojih bakterija djeca nema pojma mislim znam da ono svakako nije dobro baš toliko biti cisterilan mm -hmm. Jer brišeš i ove dobre bakterije i di to i šta se tu događa. E, šta je čuma. sad? Puno, vidiš, se događa ovakvih mislilaca kao ja, mm -hmm. koja truć, blao, ničemu pojma nema, ali sad sam bila sezmiolog, bila sam već u pet minuta epidemiolog, virolog, društveni kroničar, sve sam bila. A zašto? Jer imam previše slobodnog vremena. I onda ljudi kažu nemojte se upuštati ljudima uh -huh. poput mene govore ne govorite gluposti nije do vas uh -huh. slažem se nije do mene ali ako mi zaustaviš život onda na temelju zaustavljanja života imam ipak neka prava da me zanima zašto mi je život zaustavljen uh -huh. zašto mi je obustavljeno to e, šta, šta znači ako idemo posjet svoje majci kad smijemo otići uh -huh. kad znači još ako se uspostavi da mi neko lago da se, da se nisam s njom grla a lagali su mi nešto mislim ono, da da, odgovornost, da bro, je, odgovornost je jedna velika na njima baš im ne bi bila u koži da, ali naravno čovjek iz, iz tog nekog svog pokušaja da razumije stvari, onda naravno ima i nekakva mišljenja i komentare i mislim... Pa kao svako ima mišljenje. To to. Svaka šuša ima mišljenje. Što je, znači da je to, baš čitam ovaj, Gomrovića i kaže mišljenje ovih polukulturnih tetaka. Totalno sam se prepoznala <laughs> Tri ono kritičarka, tri četvrt najmudrija na svijetu, polu tetka, polu književica, polu, <laughs> polu kritičarka, polu analitičarka. Znaš, i onda kasnije ide tamo šminkas. Da, nažalost okruženi ste polutetkama ko vam je kriv <laughs> pa dobro nije li to nešto što ono oplemenjuje da je to sve tako i raznoliko i da možemo biti paralelno i ovo i ono u isto vrijeme ne, zašto bi to bilo nešto sada loše pa zato što ovaj nije održivo mislim da ćemo svi puknuti na živce nije održivo da se ja bavim sezmiologijom ni virologijom jednostavno to nije moje područje i to, to moje neznanje gdje ja u bespućima svog mozga Kopam di je tu kvaka 22, ko mene tu zeza, uh -huh. kog ću ja danas. Uh -huh. Ko je danas na redu da koji župan žinić će danas nastradati, s kojom kućom. To nije, to nije život koji ja želim živjeti. Uh -huh. Ja ne želim tražiti svaki dan krivca zašto ja ne mogu zagrliti svoju mamu. Kad će to prestati? Uh -huh. Kao niko nije kriv. Uh -huh. Niko nije kriv. <laughs> ne znam baš. Ja sam uvijek kriva, mislim, kad, ono, kad upališ i ti pa kriv si. Samo bi volila da su ljudi malo, da ljudi dok su još ljudi, da su malo ljudski. A to znači da kažemo, gledajte, ovo tu nismo znali, ovo tu znamo, ovo tu ne znamo, ovo na vašu odgovornost, ovo na svoju odgovornost. Sad smo vam dali smjernice, stari ljudi, ne izlazite, mladi ljudi, ako hoćete, izlazite, ali nećete ući u bolnicu, nema, ima za deset. Uh -huh. kuš recite tako i onda idemo da vidimo da sno, mislim a kao društvo mi ne možemo snositi odgovornost uh -huh. a da li će oni kao država moći snositi odgovornost za ovakve ljude poput mene koji bauljaju ulicama i pričaju sami sa sobom ne znam da li ima dovoljno na psihijatriji e, psihologa psihijatara i čega sve što će trebati ovaj, za, o, za ove slučajeve Nema. a ja se još smatram jakim karakterom Mm -hmm, nego šta? Mm. Dobro, ali evo da te onda makne malo od ovog sada. <laughs> slobodno. <laughs> slobodno. Poutrudi se, probaj. <laughs> ne znam da li će ti to biti draža tema ili neće, ali um, možda neki ne znaju. Ti si u principu rođena u Njemačkoj i ti si onaj slučaj koji je iz Njemačke došao u Hrvatsku. I to mm. negdje kako u devedesetima. Ne, ne, ne. Puno ranije. ranije. Mi smo došli besmisleno u ono, ljubav prema domovini. Ona naj, najluđe. Došli smo sedamdeset 70-i neke na moj prvi razred osnovne škole, uh -huh. 78. Uh -huh. Ovaj smo se vratili, moj brat je išao treći i to je bilo čisto ono kao a mada nam je bilo prekrasno u Njemačkoj. Imali smo predivna iskustva, gastarbajterska, imali smo naj ja sam imao najbolje prijatelje Njemce uh -huh. na Tromeđi, na Tromeđi smo živjeli tamo blizu Švicarske Austrije, preljepa Hajdi Mm -hmm. atmosfera ono jezera mora ono preljepi zrak ono malo ko učka <laughs> e tako bi, baš lijepo m, kod delnice i tako to je neki kraj mm -hmm. Ova, i to je bilo baš lijepo djetinstvo. i onda sam imao to presjecano sa bosnom prekrasnom kod mojih baka doboj to sada nešto ne postoji više to selo od rata i tako. I onda su roditelji kao odlučili da će se vratiti bliže kao u domovinu, u Jugoslaviju tada, pa se ono izbor je bio da li će biti Sarajevo, Split ili Zagreb da djeca studiraju ili ono, mislim da Beograd nije bio, ne znam, možda im se činio prevelik ili Ova, I tako su bile te neke smjernice prema Zagrebu i na kraju završilo, što je sreća, jer ovaj, da, do, je doboj, do, do, do onda bi bili izbjeglice ko zna gdje, ko naša Dio naše rodbine koja, koja je nastradala i ovaj da smo u Splitu to bi možda bilo lijepo, a možda i ne bi. <laughs> <Žali mi se. laughs> Volim jako Split. Ali. Reski Split. Mm -hmm. Tako, evo. I sad na kraju evo me u rijeci deset godina mm -hmm. s prekidima. Ali u stvari točnije ja sam u crcu Turopolja, Velika Gorica. Mm -hmm. E, i ovaj, tako, to je bilo bezveze ono, došli su tu i borili su se, imali su gastarbajtersku tu kuću, smo sagradili, ali smo onda imali onda te predrode, bosanci gastarbajteri, došli u turopolje, skroz druga energija, dvostruko, trostruko, pa smo se, ovaj, ja i brat različito s tim borili i moji roditelji, mm. ali nismo nikad odustali mm -hmm. ovaj, od toga, od tih... Ja sam uvijek, ja sam baš namjerno govorila dosta da skuže da sam ja iz Bosne, mada u Bosni sam bila samo prek deset dana svega. Mm -hmm. Volila sam ljude provocirati s tim da progutam ovako samoglasnik pa da vidim šta je. I ovdje ljudi, što je manja sredina to je veći nacionalizam. I što je, je beznačajnije neki prostor, to on ima potrebu imati jači identitet. Imati identitet. Kao... I onda se užasno bori za taj identitet. Valjda, košta se... Mm -hmm. Mi borimo. Jel li to seljenje Njemačka, Hrvatska, pa evo, rekla si malo i Bosna, ja, mm. Mislim da te to ojačalo za život ili ti je to možda nekad bio i problem dok si bila mala? Jer, jesi uopće razmišljala o tome? Nisam razmišljala o tome kao problemu, ali sam primijetila da je taj neki divert, ono, da, da su mi počeli govoriti bez veze u turopolju. Nisam nikad u Njemačkoj čula uh, Jugi, Jugo, mm -hmm. uh, Gastarbajta, Bosnija, nikad od mm. Njemac. A mala sredina isto. Mm -hmm. Nikad. Nikad. A kad sam došla u Turopolje, čula sam odmah, vi bosanci, vi mm -hmm. imate nekog da vam popravi krov. Znaš, ono, mm -hmm. da se rodiš ono, sa cepom u glavi. <laughs> moguće, moguće. Ja. Ali tu, tu sam prvi put u Turopolju osjetila taj neki. Pa mislim da je čak ministrica Dalić tadašnja rekla da ona iz Velike Gorice, da je Velika Gorica bila prekrasna dok nisu došli bosanci. To je izjavila dok je još bila ministrica. Uh. To je lijepa misao da, za nekog na tako visokoj funkciji. Mislim, procijenite sami. Uh -huh. Ali u svakom slučaju imam tamo s druge strane predobrih ljudi. Predobrih turopoljaca. Prekrasna, prekrasna iskustva. Bila sam turopoljska princeza. Uh -huh. ono, dala sam sama otkaz u 38. I rekla sam, ljudi, ne mogu više prestara sam da budem princeza ako ne postanem brzo kraljica. <laughs> I onda je došao mrlo i oteo mi Evo sad, kraljica. Zati oteta kraljica. Oteta kraljica. I tako da ima, u tom kraju ima svega. Ali to je, to je bilo sve kako smo mi je došli, kako je to raso, ono, pa završilo to sve u ratu. Tu se vidi da ja nisam, da, da ne fantaziram, nego je kasnije ono stvarno od se potvrdilo da, da nešto neštima. Da su ljudi htjeli svoju samostalnost. Mm -hmm. I onda u tom smislu smo svi stali on na stranu ono idemo svi samostalno ostvariti se kao društvo kao država ako to želimo sa svim nacionalnostima koje imamo ali eto hrvatska je htjela biti to znaš, i onda smo sve to prolazili zajedno mm -hmm. ja znam da smo ja i prijateljstva bili u londonu u trenutku kad su bombardirali na jednom pleso i onda mm -hmm. ja i moja Željka Vinkler vraćamo se a englezi govore Where are you going? Stay! Zaš kao, izbjeglice dali su nam onaj, odmah su nam dali green card ili kako se to zvalo. Mislim da je bilo 100 funti tjedno iz stan. Jedna moja prijateljica uzme to mm -hmm. iz ekipe. Ja s njom nisam razgovarala 20 godina. Rekom, pa počeo će doći neko ko stvarno treba u velikoj gorici. Nema, to je, jedno, to je jedna bomba pala. To je, srećom, jel? Ja? Imali smo sreće za razliku od Vukovara. Ti ćeš sad zauzeti mjesto. Znači, ima ljudi koji unutar tvojih ljudi, koji su koji će prihvatiti takve Tako stvari? Tako da, te stvari kojiš, mikro i makro kozmos kad promotriš, Čemu čuđenje da je makrokozmos pun ono nekog kontradiktornih lijepo je osjećat nacionalnu pripadnost. Mm -hmm. A opet, s druge strane, ona dovodi do mnogo nesporazuma, do mnogo mržnje, do mnogo za nisko inteligentne ljude ono, završe bez nogu, bez ruku. Ako, mislim, ja se pokušavam sad shvatiti, di mi možemo sad poobjeći? Nigdje. Idem. A tad smo mogli čak bježati, evo, ljudi kažu, zbanije da ih to podsjeća na rat što se događa tamo. A di mogu poobjeći ono, najavljuju svugdje. Mm -hmm. meni isto rekla jedna no, moja da kaže je slično je rat ali razlika u tome što si tad znao gdje bježat i od koga a sad evo, baka... evo sad ne znaš gdje ni od koga stalno govori epicentar se miče pomiče i pazite se vi u rijeci trusno tlo mm -hmm. bla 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 stvarno ono ja nisam bila jedna od tih zlogukih ali ono pogleda čovjek malo po knjizi stvarno potrebno su tu bili i pisalo i govorilo se o njima. Mm -hmm. E sad isto ono, naša država koliko je uspješna sa tim uređajima koji navodno da je smijeh koliko malo imamo tih uređaja. Da se opet vratim na to, moju profesiju se izmio ovo. <laughs> da se vratim na sve ove profesije koje nisam. Ok, dakle, daj ali... sad izbriši ovo sve, Jer ovo sve bilo van moje struke? Ne, veze, tu smo slobodno e, da Ali ne, ali ne bih htjela da misliš da, da sad, kako smo pričali to malo o tom seljenju i to. Mm -hmm. Turopolje je super mjesto za život. Mene je žao, ovaj, da volim rijeku jako, ali mi je žao, Turopolje ima... Tu nekad ta, ta, e, ima super ljudi, naravno, mm -hmm. koji svugdje, ali genijalno, ima parkinga, <laughs> ima mjesta. možeš biciklom voziti ravno, možeš dijete uzeti kolica i krenuti negdje, dobro, tu kostrena možeš, ali u mm -hmm. rijeci ne možeš ništa. A. Ni parki ga, onda uvijek me gledaju kao šta su ti tu gošća koja se ljuti na to. Ja kažem, po meni je vrlo zanimljivo da ispred one prelijepe crkve tamo imate autobusni kolodvor gdje onak pogledam kako je lijepa i onda me pogazi ono Kroacija, busa, ono, sa 60 ljudi, gore na katu još 3500. Ono, tu bi trebalo kao u Veneciji, ja kažem, sve je lijepo poravnat, napraviti one stolice, prekrasne piti kavu, sa golubove hraniti ono, Markov trg, ono, Venecija. Da, i ono, uz more isto urediti, a ne uz more, ono, bacaju smeće, a mi se šećemo po korzu. Ono. Mm -hmm. Mislim, meni bilo smiješno da je epicentar rijeke Korzo, a svi onda dolazimo iz nekih sredina gdje je more, ono, želja da gledaš u tu pučinu, kuša. to, ono, molo longo, šećemo se molo longo, ja kažem, pa ne vidim more, ne vidim more, vidim ono tamo neko željezo, ona je depo željeza, vidim. To je kao najljepša šetnja u rijeci. Ona nema mora. A gore je mora, ali ne su se popet gore. Da, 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 da. Tako da, meni su izokrenute, a to kaže naš gradonačelnik, koji je mi je jako sladak, kaže da je to industrijski grad. Nisam baš sigurna. Nisam sigurna. Dobro, a, grad kulture. Da, da a dobro, grad, grad kulture, industrijski grad, između ostalog jedna od tih titula koje volimo, taj port of diversity, odnosno to kao jako, pa to smo, jesti. jako smo to, i to imaš taj osjećaj. Da, sve savršeno, mogu reći. Ja sam ovdje, znači ovo sve što sam pričala do sad, to su sve moj osjećaj, mm -hmm. ovo sam došla u rijeku sa 40 godina i to si ono fakat u naponu u snage, nešto znaš. imaš neko iskustvo. Mm -hmm. Puno sam putova, živjela sam u Berlinu šest godina, nešto na vani pod gradovima. Znam kakvi su gradovi. Rijeka je, ono, ljudi su super direktni i kad su dobri, kad su loši, ono sviđa mi se užasno ta iskrenost. Ono, to što se vidiš, šta misle o tebi, to ti odmah kažu. Mm -hmm. Živili smo na Korzu na početku i ja sam u svakoj šetni saznala sve što misle o meni, o Mrletu <laughs> i o cijeloj situaciji, i o kulturi, i o našoj glazbi. Ali ono, direkt, mi mm -hmm. je bilo. Meni, to, meni jako volim to volim iskrenost i, i istina kao istina sama kao pojam ovaj, je nešto što se mijenja ovo što ja danas mislim meni, kod mene je to ja mislim da je to odlika u stvari pokušavam da budem neki mislioc to, to se mijenja Ta istina ako se ne mijenja ljudi su znali mi prići i reći mislimo da si stvarno bez veze a sad mislimo da si super. Ili neki ljudi koji su mislili da sam super. Znači, to se stalno ono mijenja. I mm -hmm. Lijepo je da to saznaš i da vidiš gdje stojiš i kakva je tvoja energija. Jer nekad i ne znaš, recimo iz mene sad sigurno izlazi his poluhisterična energija. Jer iznutra je tako. Mm -hmm. To je to jednostavno, znaš, nismo našli svoj fokus. Još. Mm -hmm. Ali nekad ono je lijepo lije, lije, lije da ti prijatelji kažu, gle, de se smiri ono. Znači, mm -hmm. A ne da ti kaže, Jako me povredi kad mi dođe prijateljica mi kaže super si sad Ono prije godinu danas si bila ono To je bilo nepodnošljivo Ja kažem ono meni je nepodnošljivo Da mi to tada nisi rekla mm -hmm. Ne sad možda isti sekunde Ali da me nazoveš drugi dan da mi kažeš Ivanka daj se smiri mm -hmm. Da je One. prošlo godinu dana da to nismo mogli. Ona je meni to rekla kad je prošlo. Pa rekao, pa to za mene nije prijateljstvo. Za mene je prijateljstvo i ljubav koju možeš pokazati da mi sad usmjeriš da sam u krivu. Mm -hmm. Da krivo brijem. Ono, Jel to... to znači da onda dobro podnosiš kritiku? Ne. Uopće ne. <laughs> ne mora to zna. Ne, to je jedno s drugim Uopće nema veze. nego smatram da prijateljstvo nije samo ono časkanje... Mm -hmm. uh, ja mislim da prijateljstvo ako je samo ugodno, uh -huh. onda je to poznanstvo, onda je to ugodno poznanstvo. Ako uh -huh. je to prijateljstvo, onda prijateljstvo mora proći kroz neke elemente gdje ja moram, biti, moram tim nešto reći. Uh -huh. Ako ti ja to ne mogu reći, ne znam da je to. Uh -huh. I ti možeš to u prijateljstvima? Pa, deo, znaju svi <laughs> da nemam ja tu... Nema filtera. Nema proteze tu. <laughs> Neko se sa mnom druži. <laughs> Zna šta će dobiti. Ali kod mene je to što stvarno, bez obzira na ovaj intervju, vrlo sam optimistična. Ljude gledam stvarno sa roza naočalama i svi su mi kod mene ljudi vole, imam dosta prijatelja zato što ja stvarno i ne vidim ono loše. Mislim, mm -hmm. to loše ako vidimo da ću reći, ali malo lošeg i vidim. Mm -hmm. ne A ne mislim se na to da je loše šta je loše? Mislim, šta je loše? Mislim, znaš reći, frendici, ja mi je dosadna si više, da, ono... Da, o da. Prestani me smarat s tom temom. O da, da. Pa to je super. Da. Znam. <laughs> A Mrletu? Uf. Uf. Svaki dan. <laughs> On svaki dan dobije svoje i ja svoje. <laughs> Reku mi smo im, jako riječiti. Rekao je kad je bio tu u prvoj sezoni da, da nema Ivanke, da ne bi ništa bilo od njega i da je to tako. Ne znam to, ali da je, da je odnos, kogod kaže da je odnos muškarca i žene ili isto spolni, zajednica, partnerstvo, mm -hmm. lagana stvar, laž. Mm -hmm. Evo, to su ljudi koji lažu i koji priča, kad mi priča prijateljica joj mi smo deset godina u bajci rekli ajde Znači, još bila s njima, ono, još bila s njima na godišnjem, ono. A meni priče majka. A vidim, ono, samo pravljenje kave, već vidim jedno 6 sedam, ono, nelogičnosti. U tom oba. pravljenju kave. Njegove, njene. Ono, njemu objašnjavanja, nje, kako se uvijek ostavi tu na polici, naš ono, neke uh -huh. strukturalne, taj odgoj kužiš, odgoj djevojaka u Češkoj. Ono, kako, se, kako, se, di, kako se ostavlja stol, kako se, ostavlja, kako se, kako izgleda. Sad kad ti spomenula Češku, ti si 100. profesor Češku. Da. Kako smo do toga došli? Da, ne imam pojma. <laughs> obaj, što se toga tiče, ovaj, tog posla nema. Ono, na mojoj, mislim fora je bilo to. Ma to se dogodilo isto tom nekom rasponu uh, promjena na filozofskom fakultetu gdje gdje za vrijeme rata, ono za vrijeme tih uh, sirena mi nismo ono to bila jugoslavistika, slavistika, nešto je bilo, ono me to interesiralo, onda na kraju to se raspalo uh, na neke dijelove i onda nismo znali šta ćemo pa uzeli nešto slavistiku, pa mi taj ruski bio pretežak, uh, ja se htjela zabavljati ovaj, nisam tijela toliko učiti. A za ruski, i za te, pogotovo za ruski, je trebalo ono, svaki dan koji žiš, ono, su bile mm -hmm. neke jezične vježbe, do, sjećam se, do kasnog podneva. I onda kasnije si još i mora ići kući napisati zadaću. Znači ono nije bilo, stu, ono, kako sam ja zamišljala, studentski <laughs> život drugačiji. Onda sam upisala, ono, to, su mi rekli da, je ovaj, moj prijatelj, da je katedra ono, češkog, da se prebaci na to, da tu samim tom latiničnim pismom i tim mm -hmm. svim sličnim da je lakše. A ja sam nešto i u Pragu bila, ono, mm. zabavljala se, tamo slušala džez, <laughs> uživala. I onda mi se činio taj jezik i ti ljudi jako prekrasni i književnost. Mi je bila obsesija tad, baš češka mi se jako sviđala. Još uvijek sam ono, zagrižani Čapekovac koji je predvidio ovo sve. <laughs> Isto, u ratu s i predvidio, predvidio je Hitlera 34. Književnici predvide... Mislim, književnici i glazbenici treba ih čitati jer pre, ono, pripremaju te za situacije nesvjesno. Mm -hmm. I tako sam volila te neke piste. Onda sam se tamo predjela za to. A drugu sam onda, kako je bilo dvopredmetno to, o, uzela na kraju informatologiju, što je bila stvarno obećavajuća e, disciplina tada tih 90. I pojavili se kompjuteri, i To sve mm -hmm. počelo velikom snagom naprijed. Ali sam ja onda se u trećem odručila za muzeologiju, tako da sam diplomirani muzeolog i bohemist, šta ovaj, volim, mislim jako vidim sebe ono, voljela bi, a da sad nema veze to s tim, bibliotekarstvo i muzej on volila bi raditi u muzeju i često mm -hmm. sam sa muzejima imala neke veze mm -hmm. ono, makar kao nekakav PR i to, jer mi je volim te prostore za kontemplaciju i dje dje nekako na neki lijep, pametan način neko načinio neku priču koja to plemjenjuje. Da li se radi o suvremenom muzeju, da li se radi o odličnoj biblioteci. To mi je sve prekrasno. Tako se veselim u rijeci da ću živjeti blizu nove knjižnice i dječije kuće. Baš mi je to veselo. Mm -hmm. ono, jedan sam od onih koji volite te institucije. Nadam se da će biti para za <laughs> Svi se nadamo. Da. Trebalo bi. Obećano je sad. Valjda nam neće oteti. Um, Oteto porokle. <laughs> <laughs> Okej, okay, ali čekaj, taj faks to je se isto nešto odužilo. Ti si bila stalno jednom rukom s koferom. Pa ne, ja sam bila užasna studento strašno. Ovaj, ja sam bila, ono, ne u smislu užasan, da sam, nisam nikad došla nepripremljena na ispit, uvijek sam, ali to koliko sam se pripremala je bilo užasno. Tako da mene zaustavljala moja profesorica, sesar koju obožavam. Ivanka, to moraš, pa ti to možeš, šta si sad opet nemate pol godine? Ja odem u Berlin, vratim se nakon pol godine i tako. Počela sam s tom glazbom, ono, na faksu sam upoznala Javora Jejića, svoje stampedo dečke koje su dio njih i šumskih i močvara i cijela ta ekipa i onda smo počeli ono super nam je krenulo stampedo je krenulo tako naglo ono iz ničega baš iz onog što bi ja rekla ono š, šminke u rupi na filozofskom fakultetu između sirena ono ratnih gdje smo mi stvarno u Zagrebu imali sreće pa smo mogli ono u tim podrumima stvarno i stvarati Onda smo mm -hmm. mi to stvarno u tom očaju i stvarali i onda smo, neki su otišli ali filozofski uvijek bio um, to je bilo mjesto gdje su dolazi ljudi koji su znali da ne bi htjeli studirati glazbu mm -hmm. jer ne bi htjeli da ih tamo neko ukalupi Mm -hmm. ili na taj način da ono moraju jako puno apsorbirati vremena na, mm -hmm. na nekog drugog autora nego mm -hmm. na filozofskom čestu bilo gomila bendova koji su ono bili ti neki alternativni bendovi koji su htjeli na sebe mm -hmm. u muzici da, uvijek da, to, je to ono rasadnik rasadnik je bilo rasadnik je bio rasadnih pisaca intelektualaca mm -hmm. uh, ja sam htjela biti okružena s pametnjakovićima tako ono tamo je bio ovaj, uh, moja generacija, tamo je bio Raspudić, naš saborski mm -hmm. zastupnik sa, sa uh, laže sa onom sa, bio je sa onom maramom Balestincu. za koju tvrdi da nije bio mm -hmm. i tako. Mislim, foram je to. Naš foram je kad nekog ono u povijesti uhvatim, u laži je sam bila tamo, vidla sam te. Vidla sam te. Znam što si radio to. Znam kakvu si maramu imao. Eto. Dobro, tamo je i Kekin bio, ne? Mile, da, Mile. Mile je bio takav kakav je. On mm -hmm. je, nije se ništa pretvarao. Mm -hmm. On je točno to što jest. On je ono ambiciozan glazbenik koji ono puno radi. A on je završio engleski i njemački. Isto je gastarbajter i bosanac kao i ja, pa smo se tu našli. Mi smo se manje našli u glazbi, više kao brbljava dva vesela stvorenja koja su zajedno htjela surađivati samo da se druži. I, ova, I on je ono, stvarno onako, baš je super tip. Taj njegov uspjeh mi je bio kao moj jer je, ono, baš je, ima ono dobar dobro srce, dobar mozak, ima klikere, radi dobro, zna sve, što, ono nikad ne bi nekoga ono, Otvrnio. Da, da, da. Iako hmm. ga ne pravda. izbaci iz To Ono, užasno se da nervira. To je ono, fora. A onda to ja napravim pa onda kontra element se dogodi. Ono, kod se grlo zatvori. Ono, od nepravdi. <laughs> Tako da ne znam kako će, ako bude krenuo u politiku, ne znam. Hmm. Mislim da će se jako nervirati. Jer tamo su ljudi, ono, stvarno premazani svim mastima, ono trebaš biti ko neka jegulja. ona. Primjećujem mm. da ljudi možda koji su imali nekakav kredibilitet prije ili da su imali osjećaj da imaju neku snagu radi to, te neke unutrašnje tamo trgovine da postanu jegulje. Mm -hmm. I onda nekako to jeguljasto Misliš je da se to te događa iznutra, izvana? Mm. Vjerojaka. Misliš da se to događa generalno, ne samo u politici, možda i u glazbi danas, kod mm. većine? Roka si sad rekla, pa ono, je, mi, smo je, svi, odraz... mi smo svirali jer smo se htjeli družiti. Ja imam osjećaj da su tako uvijek bendovi prije nekako, ono, htjeli su se družiti, htjeli su nešto svirati. Nije to da. išlo kao imamo projekt, naš, radimo album, bit će od nas to i to, nego, mm. ono, sviraš, pa negdje dođeš. Da, da, da. Danas pa... imam neki drugi osjećaj, ne znam. Možda je samo moj osjećaj. Nije, nije dobar je osjećaj. Pa mislim, to sam nije rekla ovaj, kroz, kroz čape kad sam to napomenula. Mm -hmm. Mislim da ako nemaš, ljudi misle da je kultura je ako društvo kao društvo što je veliki doseg ovi trenuci u kojima smo bili mi možemo sad lamentirati o prošlosti kroz stoljeća, ali u ovom trenutku u kojem smo mi, to je, koliko god je taj trenutak nesavršen i ispresjecan sa ratovima, sa, sa gladnom djecom, sa, sa potresima, sa covidom, ovo je ipak najbolji trenutak u povijesti kada pogledaš ono da, da možeš nekako se iskobeljati. Dobro, možda bi se migranti na granici ne bi složili sa mnom, ali neki način ovdje imaš šansu, za razliku od ovih vijekova prije, negdje naći neki lijepi topli mirni kutak gdje tva djeca mogu se školovati jesti ono, nije toliko ono povijesno to loš trenutak mm -hmm. a samim time valjda se dogodilo pogotovo u europi se dogodila ta neka ljenost tog srednjeg sloja mm -hmm. gdje taj srednji sloj uživajući u svojim tim prvi puta da Topim radnik domovima. ima ono struju, vodu, da mu dijete može studirati, da se može vinuti, da, da je pitanje da običan čovjek može ono postići puno mm -hmm. ako želi imat e, ideju ako ima ambiciju ima trud i može svoje djece to priskrbiti kao da je uhvatila neka ljenost i ta ljenost iz te zabavnosti je dogodila se tako e, dogodila se u padu nataliteta recimo u mojoj generaciji generacijama e, baš u mojoj generaciji nisu ono, toliko su uživali u životu uključujući i mene da sam se sjetila tek sa 39 devet da rodim mislim to je stvarno kasno ono, i kad pogledaš to je kao, a kao društvo smo, tu se donekle slaž, slažem neodgovorni ako ono ne produžujemo svoju vrstu onda okay. s druge strane ko smo inteligentni da imamo potrebu da kažemo da ta možda vrsta i nije vrijedna produžavanja mm -hmm. tako tu se, znači kad čovjek ima puno slobodnog vremena što rekoh na početku onda on kao, kao, kao evropljanin koji ustvari ne sve strukture, nemojte me sad hvatati, ali uglavnom dosta ljudi dosta dobro živi, ima vremena da onako na neki način postane ljen i mentalno i to. I onda se to dogodilo i u kulturi kad slušaš radio, to, su sve, to je sve muzika koja nic smrdi, niti miriše. To je muzika koja te neće uzrujat, uzbudit niti ništa. Čak neće biti ni onog nekog nacionalnog... Mm -hmm. Čak će ljudi sad reagirati na radiju kad čuju neku nacionalnu pjesmu. Znači misliti šta me sad to s tim nekom domovinom? Šta sad, kakva domovina? Danas, kakva domovina? Ili ne daj Bože, kako ja pjevam da nije dobro i ledi mi se krvu žilama i to, to, šta sad ova hoće reći? ja hoću reći da, da, su, da su stvari ovako mogu izgubiti, koliko vidiš, koliko u par mjeseci možeš izgubiti ekonomsku stabilnost, psihičku stabilnost, možeš izgubiti u jednoj noći na 6,2. Znači, ovaj život je, uzimamo ga kao nešto ugodno, zdravo, lijepo, prekrasno, poput ono izleta u Veneciju, ali nažalost nije ono, ono pola sata može postati ono... Noćna mora. Noćna mora. I uh -huh. u zadnje vrijeme i podsjeća na to. Tako uh -huh. da voljela bi da se vratimo na nazad, ali voljela bi da kultura, kolege, ovaj, da se da ne spavaju, nego da, da, da rade greške. Kao da se boje uh -huh. ono, napraviti neku grešku u, u sistemu. Kao da mislim, čemu raditi stalno? Mislim, to da ne, kad slušam muziku danas mladih, to su mladi bendovi, 30 oni imaju A, B, A, B vers, mislim, čekaj malo, pa mislim, ono, to je Ivo Robić odradio prije tebe sto put bolje, ono, i Drago Diklić, uh, Karlo Metikoš, šta je sad ti opet pjevaš, ono, dnevnik moje jedne ljubavi, to imamo, Mm -hmm. čemu konstantno me vraćaš ono na staru tapiseriju a uopće nisi vičan koncu mm -hmm. mislim nemaš čak ni ono da ružno kažem nešto u glasu mm -hmm. I tako ono to sve onako kod neka rijetka kava i onda kad je, kad je kultura rijetka kava onda ljudi ono isto nemaju našta, nemaju našta da, da imaju strast strast je ono kad uđeš pa kad, to sam ja imala sreće Ušla sam na vele sajmu, bila Fura dels Baus, jedna grupa ono španjolska izletla s motornim pilama na nas kad nas nije raspolovila. Ma, mama se uzrujala, skoro su mi dijete ubili na vele sajmu. bilo je ono jutarnji list naslovca. naslovnice. Pa to je ono, šta je bilo, šta, se, šta, je, jel te strah možda, da li je to nešto novo, kakav poticaj si dobila iz toga, muzika ta glasna, šta ti je uradila, da li si nešto, jesi se nešto uzbudio, živiš li ti, imaš li krvi, ili teče nešto u tim venama, ili je sve samo COVID. Znaš ono, to, to je ono, pitanje. Šta si danas svoje dijete naučio? Aplikaciju skinula ili možda kako je Michelangelo, Michelangelo stvarao koji je ono godinama je bio le, ležao na leđima i krv mu je išla obrnuto koji je crtao. A sad naše dijete piše zadaću pola sata i jako puno ima Ja toga. Zadaće, puno i torba je teška. Dobro da ima nešto u torbi. Znači, možda pročitate nešto iz torbe. I ti i mama dok idete tim teškim torbama. A kako je prije bilo? Mislim to je presmiješno. Prije nisu djeca imala cipela išla Bosna u školu s jednom malom kartonskom. A sad imaju tisuće cipela koje u sobi. Uh, mislim da ne čite cipele, samo bacamo, jel? Prerastu. <laughs> I šta? Imaju punu torbu knjiga koje ne paradoks je nekoliko to je drvo to je, kro, to je krošnja zamisli ta krošnja ide svakako ali je mislim da mi trebamo ono lijepo uzeti mm -hmm. koncentrirati se na to lijepo probati se sjetiti šta je ono bilo zašto smo tu mm -hmm. i da jedni druge je volimo i da ono, pokušavamo kroz ovo ludo vrijeme ono pogotovo kulturnjaci, da radite, radite, pišite, ono stvarajte, to je jedino zašto vrijedi živjeti, ovo. da te neko ne ubijedi da ti ne trebaš ili da ne postojiš ili da čekaš da te neko treba. Mm. Ovo što si rekla mi jako bilo interesantno kao da se boje pogriješiti. Tako mi se nekako danas čini, stalno sve mora biti savršeno. Instagram slike moraju biti savršene. Sve mora biti savršeno. Ti tu nekako odskačeš. Ne mislim da ti nisu slike dobre, nego nema, nemate u tim ono znaš pozama, gologu za. Mislim, nije tako krenulo. <laughs> da. a a li nikad razmišljala da kao, će ti to uopće kao joj mora ču ovo aušit. Ne da mi se to mora čuvo. Mislim, kad estetike neke. Pa da, bilo šta vezano uz, mm. uz cijeli taj javni posao. Da, pa vo, volim se ja, volim ja, mislim ja sam kao ono, obična cura žena, baba, što <laughs> će sve biti, volim, volim se sređivati, samo što moja estetika malo drugačija, ali to isto to se rodiš, ono, naljevo, nadesno. <laughs> Jednostavno ljudi vole neko, Ma to možda to malo života vani. Ja sam ovaj, te afirmativne godine kad valda baš odmah u nekom 9.18. otišla u Berlin i tamo videla tako šarenog svijeta i to sam imala tako sreće da sam naišla u tom trenutku što, se me, što je mene inspiriralo ta boja te te žene različitih oblika male š, nabijene španjolke, visoke engleskinje, debele engleskinje pijane. Šalim <laughs> se, ali ono svega ono, pa sam skužila da ne moraš biti ni mršav ni debel, da je sve bitno ono što ti iznutra ono Kakav, kakav, ja sam sretala žene koje su ono strašno ono objektivno bile ružne, ali imale užasno puno uspjeha. Sve se radilo o nekakvom unutrašnjem samopouzdanju i to. Onda sam tu primijetila da stvarno ono, mm -hmm. najnesretnije cure koje si znao su bile one koje su najsavršenije izgledale ili su ono bile deset ali nisu bile deset plus. Mm -hmm. A mi sve koje smo ispod deset mi smo se zabavljali. I <laughs> e ono, nešto ono, krivo zube, ono, sa par kila viška, ono, jednostavno, oću ja sad, ne mogu vi, opće biti desetka. Čemu onda taj neki, idemo sad se samo zabavljati? Mm -hmm. I to je nekako pa, taj moto bio. Pa da, i bilo je ono, dosta nas, recimo, ja sam bila, više intelektualni snob. Mm -hmm. Meni je više povrijedilo kad me neko nešto pitao, neko ko je napisao, ne znam, ja sam bar tako odgojena, da, kad, da ne znam neki citat iz neke važne knjige, to me malo više mm -hmm. deprimiralo, nego to da mi neko kaže, tu ti je nešto. Tu ti se Tu ti je, je ovo, tu si hodaš cijelu noć. Mm -hmm. a, vo, a, volim i to, volim. mm -hmm. vo, ja volim. Ima speci, imaš specifični cilj Nema, nemam, slučaju. Da, ne ovaj, nemam ja nikakav, nemam ništa protiv, ono, mm -hmm. ja volim mogu reći da ono srećom nisam, nisam nikakav standard ali sigurno volim, volim vidjeti lijepo ali lijepo u oku promatrača ono šta je nekom lijepo mm -hmm. meni nije Ovo, vrlo često se nisam slagala s ljudima o lijepom a i uniformiranost mislim da u, u našem slučaju gdje mi živimo kažem u ljepoti života koji mi srećom imamo Zašto moramo svi biti isto obučeni, to mi nije jasno. Mm. To malo dosadno. Prisim, nema potrebe. Nije, sa, sad u potresu, opet da se vratim, mm. sam imala, to, ljudi mogu potvrditi koji su imali sreću da se vrate u svoj dom po stvari, onda imala sam toliko problema šta je bitno ponijeti. Mm. Znači, imaš taj ruksak ono, koji spremiš kao safe, za djecu ono da se možemo presvući čisto jedno odjeća i to jedan ruksak morate imati sa baterijom to. Ali šta ponijeti koja dodatna vrijednost? Onda sam ti u prvom trenutku ponijela sve zlato i srebro nije puno. <laughs> Ova, I onda sam mislila ma šta je to zlato, šta će mi to? Onda sam ponijela CD-ove svoje, mm -hmm. sve svoje CD-ove imam puno tih kazališnih i to to nigdje ne mogu ni kupiti više. Mm -hmm. Imamo ono neke te, ver, mislim. <laughs> Raritete zato što nisu komercijalne ali da, meni nešto znači. Onda mm -hmm. sam krenula sa slikama drugi dan i onda na kraju sam nosila neku bakinu torbicu koja je sto godina stara i maminu neku relikviju, neku staru haljinu i na kraju onda ostala samo vrećica od Ikeje, prazna, jedna flaša vode. <laughs> Deseti dan. I to je to, čovjek je, koliko god se trudi da, da se uzdigne iznad svojih mogućnosti čovjek je ipak samo čovjek, koliko god to pozitivno ili negativno zvučalo. Uh -huh. Evo, spomenula si mamu već nekoliko puta kroz razgovor. Što misliš da si nekako najvažnije naučila? Od nje ili od nje i tate? Ne znam. Pa savršeni su bili. To je to. Kod nas je bio problem, kod mene i brata, da su oni bili presavršeni, tako da mi nismo imali šanse. <laughs> što bi u Bosni u šetnji rekli, ono, jo nevenka, slatka su djeca, ali <laughs> nije to, to. Šta tako? Au. <laughs> oh. <laughs> mm -hmm, centar doboja. Satki su ti, ali nije to to. <laughs> Odmah su joj rekli. Da, bili su prekrasni. Tata je bio ko glumac, mama kao glumica i onda stvarno ono teško je bilo walking in their shoes. Mm -hmm. Dobri su bili, da. Ali možda je to dalo i nekakvu slobodu, baš da je dobro da ne, ne bude sve savršeno. Da, da, da. Tu, tu, da možda. Ma nije, nije nikad bila nikakva zavis. Mi smo tako bili sretni da ih imamo. Uh -huh. Ja i brat smo uživali u njihovoj ljubavi. Bilo je nešto posebno su imali tu neku. Uh -huh. Nažalost, tata mi je umro ovaj, dosta mlad. I onda je ono to bilo posebno sve skupa da onda ja i brato onda smo uvijek nekako se zakačili na tu priču, kao da nismo morali imati čak ni svoju. Uh -huh. ono, imaš ono, to je zanimljivo isto da se vratim u psiholog ivanka, znači uh -huh. imaš dve vrste obitelji, imaš disfunkcionalna i funkcionalna. Uh -huh. Kada je funkcionalna obitelj prelijepa, onda često djeca nemaju potrebu iz te obitelji izaći uh -huh. ono, odnosno dugo ostaju. Uh -huh. I onda čak jedva se se separiraju. separiraju, nađu svoju obitelj i to još samo dovedu radi ljudi još nekoga i onda u stvari ostave nju ili njega da se mora uklopiti u tu prekrasnu zajednicu. To ne može dijeliti taj čovjek koji izvana mm -hmm. tu sliku. Pa tu događa se svašta. A onda ima ova disfunkcionalna koju znam, ono koja vr puno češće, brže, u stvari ostvari svoj san, svoj osobnik, uliš, mm -hmm. uspjeh čak kao da malo naginjem prema disfunkcionalnoj kao brže. Br, tu se dogodi brže osamostaljenje ljudi koji žive u nekim hladnim obiteljima brže odu od kuće nađu posao stana ovi razmaženi tipa ja ono još pet banki ono idu mami ono kući i sve radi za nju i ona za mene tako da kažem ti Svaka priča se može ispričati ovisno o danu, trenutku. <laughs> <laughs> dobro, što bi ti voljela da Eva nauči od tebe i od Merleta? Što bi tebi bilo najvažnije kao roditelju? Pa, dobro, ta, to, ta roditeljska uloga je kao velika, a može svaka budala izla, izvršavati. <laughs> I dosta ljudi, dosta budala ima puno djeci. <laughs> tu isto dogodio se jedan paradoks. <laughs> mm -hmm. Da, vado ovaj, ima puno djece koja su, to sam ja kroz dječje voditeljstvo i to vidla jako puno nesretne djece, djece koja su po domovima ili po skrbništima. Znači svako može imati djete, svako može biti roditelj. Sad ja kao kasni roditelj uvijek ističem to da kako sam stara postala majka, Kod mene, ja sam negdje na pola puta između žene i babe i e sad to uopće ne mislim loše. Da, da, razumijem. Ano, ja bi volila da postanem stara baba, to znači da ću živjeti jer dugo. volim život. E. Tako da ta baba za mene nije ništa strašno, nego je to nečem čemu se ja veselim i nadam se da će biti duga baba. E, za Evu uh -huh. i za našu djecu imamo još i Rožu, uh -huh. imamo i Katu djecu, Marleta i Marleta je bivše žene. Mm -hmm. I tako da imamo to super djecu koje bi volili da ih ispratimo što dulje možemo, što dalje. E, šta, šta, možeš kao tako kad rodiš kao starija žena? <gled> Imaš elemente u sebi e, mlade mame, znači ono treba što uraditi, ovo moraš zadaću, jel znaš, jel razumiješ ovo ajdemo sada sport, idemo na zrak bla bla, zdravo se hrani a jedan dio mene, a i evo ti Hoćeš krafnu? Su, ajde, i danas ćemo su. Ajde, šta ima? Ja jako volim sneakers. E, znaš, ono, da, i, ono, baš sam i baba, ono, jednom se živi, Eva. ovdje si tam, popisi kako. On, nemam, ono, imam te switch on, mm -hmm. switch off, ono, ne, spavanje, svi kažu za dijete, za zdravo dijete, zdrave glave, zdravog tijela, treba da legne u devet. Mi do pola jedan čitamo, ono, gledamo. Znaš, ono, kad nekad mislim, kad socijalna služba pozvoli, <laughs> Pola. Ali opet, s druge strane, socijalna služba ne bi našla ništa kod mene, ne samo ono, kuš, ja sam na kavije, Meni, moje divlje godine su davno iza mene, znaš, one mlade mame se trebaju bojati, ono, substanci koje se mogu naći po kućama. Kod mene mm. možeš naći, ono, Baroko čaj. kafe, čaj, ono ove a, jedino magnezi, sad lagano D vitamin, cink, selen i tako te, te elemente neke. koje ono pripreme za babe trebaju. Mm -hmm, pripreme za babe. Ali dobro. Za babe. Možda je nešto u tom nekom dijelu da baš ono, kao neke mame koje su kasnije postale mame, onda kažu jedan dio kaže joj da sam bar pred deset godina imala bi više energije a drugi dio kaže dobro da nisam pred deset godina jer ne bi imala tako vidiš, tush, da da ma neće iz ovog intervjua nikaj izaći pametniji jer svaka rečenica može ima jednaku istinu mm -hmm. to je ono što smo prvo počeli pričati istina je stvarno jedan vrlo fleksibilan da da sam ja rodila prije deset godina ono sa trideset sa dvadeset devet rodila mm -hmm. Ja mislim da bi to bilo skroz druga priča, drugo dijete, druga ja. Uhum. Ali ovo je meni bilo super. Meni se to dogodilo, i to je sad opet sebično od mene, meni se to dogodilo u trenutku kad sam ja kompletno ne ekonomski sad neka ali realizirana osoba ono što sam ja željela ljudima poručiti sam poručila ono što sam završila sam završila ono što sam radila sam radila i, i super mm -hmm. nisam gotova ali ono osjećaj neke gotovosti a kad neka mlada majka kad je vidim da nosi dijete još studira svaka je čast ono. mm -hmm. ja sama od sebe nisam se mogla skoncentrirati na nekakvu onu na neku težu skriptu. A kamo mm -hmm. li sa djetetom ispod ruke i nemam pojma kakvim situacijama se ljudi nalaze. Da opet sad vratimo se mm -hmm. na to. Ali opet, s druge strane, kad pogledaš kroz povijest, opet i da mlada majka može sa djetetom u ruci studirati, da ima sredstva da studira i da ima ipak mogućnost da nekako, mada teško, to završi, opet to sreće. Mm -hmm. I kasnije će ona biti prijateljice i mama će biti mlada i duže živa, kuš ona je u plusu. Mm -hmm. Ja ću ono, prirodom stvari otići ranije nego ta mlada mama Dobar. ne mora ne biti ne ne ali, bi, ali, ali rok trajanja postoji ono, mm -hmm. rok trajanja je tu mm -hmm. znam da je tako da evo svaka, svaka situacija ima svoj plus i minus dok god to vidimo možemo lijepo ravno da idemo. <laughs> <laughs> dobro, ovo sad si rekla, pričaju se priče do pola jedan i tako i... Ma dobro, to je malo karikiramo. Razumijem, da. Ali, zbog moram reći to. <laughs> Hoćeš reći ono, dosta si s djecom i kroz te voditeljske Jesam, vode i kroz sam predstave bilo. i kroz kišne razdragance na kraju kraja. jel misliš da, ti je, da ti je e, roditeljstvo, majčinstvo dodatno pomoglo u toj ulozi ili da ti je ta uloga pomogla za majčinstvo? Ne znam, ne znam, to ne mogu odgovoriti. To je slučajno se dogodilo. Privukla, moj je taj specifični, valda, moj izgled da ja sam nosila do 30. godine nosila one, i dan danas nam staviti neke špange, ono, plastične. Bila sam, jako sam volila plastiku. I onda su me vidjeli na HRT-u, ekipa Leda Festini, Jensen i ovi, Žejko Zorica, Šiš, neki konceptualni umjetnik prekrasan koji je osmislio BMW, vidjeli su me i rekli su, wow, to je super, mora ova biti vojiteljica. Ja sam izgledala kao djete, imala sam tu neku facu, ono puni krug <laughs> Imam ima sam pff, zdravo lice uvijek mm -hmm. e, ono, izgledala sam puno mlađe nego što sam bila znam kad sam dobila taj posao ja sam imala mislim da sam imala 29 i onda kad su mi uzeli su me već za, za voditeljicu i kad sam radila prvi ugovor onda su mi šta imaš 29 o mm -hmm. kao on su mislili da imam ne, 21 mm -hmm. e, ne, i tako to sam na to sam profitirala na na na, na <laughs> <laughs> A vidiš ti tebe? E, I onda su ta djeca došla I ta djeca su bila kao ja one. Ja sam bila uvijek iskrena I tako malo ono, prbljava I onda su oni došli I mene to zanimalo što oni imaju za reći I njih je zanimalo što imam ja mm -hmm. I to je onda ljubav bila Našli ste se, <laughs> našli, se našli Nije onog floskula vidla sam dječjih voditelja raznih mm -hmm. Jedan od najbojih je otišao <laughs> nedavno Mladen Mm. Gospodin mlade on je stvarno bio poseban. Tako neki ljudi. Naravno, bilo je nekih koji su kasnije imali neke afere, ali dobro. A, on je bio divan. Nisam znala da ima tu napetost u sebi. Da. Ali, da. A, ali ove, što se tiče Branko Kockica od ju, mm. jugo do doba, kad sam ja gledala to u Njemačkoj njega još, onda on rekao djeca su divna, ali ne, ne razumijem šta se poslije desi kad ih sretnim kao ljude. Mm. I to je mene fasciniralo to da to dijete negdje, i to sam htjela u Evi, sad, da se vratim mm -hmm. na pitanje, kako da, da se dogodi, ne dogodi onaj trenutak koji se dogodi u stvari negdje u tom hormonalnom trenutku puberteta, kad oni postanu samo cure i ovi postanu dečki i onda ove postanu neću reći šta mislim o nekim curama i nekim dečkima, šta se tu desi ono, svi su isti ja znam, ja baš se družim s onima kad su svi isti kad su svi jedna masa prekrasna ono, mm -hmm. preljepa slatka masa, ono, djece i onda odjednom postanu po neke, vampire po, da, po kondirane neke hormonalni poremećaj <laughs> po cesti i tu bi voljela to da zaustavim ali nemam ne, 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 tu moć ne može se to ne može se to, ne Mm -hmm. Ne može se. Može se malo. Usmjeravamo. Djeca su sada u ovom trenutku, mislim, bolja od nas. Mm -hmm. U ovom trenutku, mislim da što se tiče ljudi, kad gledam ko je sad u Hrvatskoj, recimo, kad gledam s kim se ja družim najrađe s djecom, jer odrasli su kompletno poludili. Mislim, ovi koji su na vlasti, ne znam šta bi rekla, šta nije već rekla država, koja ono komadrac, ono, se savija nad svojom glupošću pa do ljudi koji glasaju za ljude koji, ono, koji ne znaju raditi svoj posao pa do ljudi koji samo pričaju negativno a ništa ne pokušavaju novo mm -hmm. I, i ne znam ono baš ja mislim da nam jako dobro ide s obzirom na taj cijeli cv ono užasa kad pogledaš šta se sve nama dogodilo kao zemlji šta se, šta se događa u ovoj zemlji kako su nam ono loše to sve poredali kakve ljudi, kako ljudi imaju penzije kakvi glazbenici uopće imaju ono, mogućnosti za život mislim da nam super ide moć mm -hmm. to neka ušteđevina iz juge ono ostalo da ono to taj socijalizam u kojem stvari još uvijek živimo na kojeg se svi ljutimo mm -hmm. a to je ona ista bolnica koja ide što je nastalo u socijalizmu i stanovi po kojima živimo su sve i socijalizmu mm -hmm. znači to je taj ono pljujemo po tom što nam je jedina ostala karika koja nas dijeli od, od, od izleta na velebit mm. sa ovcama. Dobro, to što bi jedan ja lijep pa Evo sam. opet, kažem ti, kako god završim, istina je ljepša. Eto, ja i ti na velebiti čuvam ovce i ti... Ej, može baš, bilo kad. kauč bilo gdje. da. Uh, recimo mi, ste pedo danas? Jeste u kontaktu? Niste, ja ću nas iznenaditi yes, neki ne. album opet kao što nas je 2013 ili kada Ne je, zem, davno je bilo, sedam godina sigurno, da. Sedam mm -hmm. godina sigurno, od možda stvarno, ako ne i više. A imali smo neki Sonja i Bik mm -hmm. rad zajednički, svi, pa ne znam, znaš, ne, ovaj, moram priznati da, da me ovaj Mr. Lee mi smo deset godina šest albuma napravili mm -hmm. zajedno ja i mrle, mrle, do, puno ambicioznije od mene puno je fokusiraniji i s njim raditi mi je lakše doma je ono, mm -hmm. tu, u rijeci i to a dečki, mi smo stalno u kontaktu čak imamo i koncerte koji su prekrasni Stampedo je stvarno nešto posebno jedna energija koja je jako puno toga propala izgubila kad nas je napustio autor Mm -hmm. gdje smo onda ja i stanko kovač pokušavali kopirati javora ali nismo uspjeli pa smo se tu izgubili u bespućima ali i ja i on smo onda se prebacili na kazalište i film što nam je dosta dobro uspjelo i mm -hmm. njemu i meni ali onda taj stampedo stalno su zvali mm -hmm. nije to bilo ono zvanje naš trgovi domovi sportova ali klubovi su nas jako volili volili su nas gradovi Mm -hmm. jako su nas držali neki gradovi na životu jedno vrijeme smo živjeli isključivo od splita ono, mm -hmm. su nas ono, svaka tri mjeseca smo imali tamo par neke, neke tulume to je bio neki kabare sa elementima ono svega ono kako taj stamped u sebi ima sve moguće eklektične znači poznate stilove mm -hmm. unutar samo neobično spojene pa onda je to ta neka nova vrijednost koja nismo mi izmislili ali smo mi kao Stampedo od prvi bendova koji je isfuro takvu neku luđaštvo mm -hmm. i to je bilo super i na tom valu evo živimo već užasno dugo mm -hmm. na, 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 ti, na našim pjesmama isto N, nema nema potrebe da mi nikad nećemo s, prestati mi ćemo ono samo se ugasti ono možda nedjelovanjem ili nezvanjem nekih ljudi, ali koliko vidim to se neće dogoditi. Mm -hmm. Nedavno smo imali zadnji koncert, ono pred lockdown su nazvali da budemo mi zadnji. I onaj da, lockdown prije su zvali baš, mm -hmm. svirao i svirao je Mr. Lee, uh, nemjerljivo je to sa, sa šta mrle letri sviraju, ali opet zvali su nas ono u Split zadnji koncert u trećem mjesecu smo imali i, i u, i smo imali zadnji. Znači, mm -hmm. nešto još misle da im imamo zadat. Mm -hmm. To je super. Jesi kad razmišljala, recimo, moj muž kad, kad slušamo ovaj Mr. Lee, <laughs> o, iako on je fan još od kauboja od cijele te mm -hmm. pjesme koja je tad bila, je li, i toga Dobre, tako. Dobro, ta je jako uspjela. On je, on, je, on je to onako u stanju puštati svakih dan do dva. Samo malo, čekaj malo sad da to nam jesti, onda mi to tako. Super. I, o, I onda često Bravo. pričamo o toj muzi i on kaže... Pogledaj ti ovo, pa da su oni negdje vani. I uvijek je taj, ta, da su da, oni da, da. negdje vani. Ili imaš ti taj neki ne znam, žal da bi bilo nešto puno mm, pa luđa? Nevam, ja sam dala sve od sebe u Berlinu. Imam taj bend, još uvijek funkcionira taj bend, mada neuspješno. Ja sam probala to svugdje, nije mi uspjelo ono. Mm -hmm. Probala sam tamo. Veliko je tržište, šta, čem se radi? Ima jako puno. To vrijeme u Berlinu imalo... Mislim da, svaki, da su bili skvotovi, kuće. Na Kreuzbergu, recimo, bilo su mm. ti skvotovi. U tom svakom skvotu bilo, mislim, u jednoj zgradi po tri, četiri benda. Mm -hmm. I to trebaš, ne samo da nismo, bili smo odlični, ja mislim, ali smo trebali imati ono neku dodatnu želju, dodatnu motivaciju, ne, nešto ono, da čupaš, da, da, da preokrećeš, jer nas je bilo ono jednostavno to je bilo jako te 90-te kao što kažu i za 70 60 80 ali eto ja govorim o svoje svoj svjedočanstvo, bilo jako puno do odličnih bendova, baš odličnih. I ono, tu je teško bilo se probiti. Mm -hmm. To je neobično da sam, da sam uspjela u Hrvatsku uletiti u taj stampedo pa dobiti svoj trenutak. Mislim da ima jako puno uh, ljudi koji, koji su odlični, ali jednostavno nemaju tu ambiciju ili, ili imati tu sudbina, sreća, mm -hmm. karma, dosta igra tu. E. A sad što se tiče Mr. Lee, mi tu obadvoje dvoje smo se našli u nekom periodu života kad ono jednostavno smo htjeli sa nekim ljudima kao Paolo Mađeli baš isprobavati neke forme koje su malo ljudima neslušljive tako da nismo tu očekivali nekakav komercijalni veliki mm -hmm. uspjeh da za ove neke filmove kao Cowboy gdje je to bilo potrebno mm -hmm. da to zvuči nekako ipak ono Johnny Cash meets mm -hmm. Jude Mm -hmm. ono, to, to smo tu imali ali im, ove neke stvari smo ono radili na ruba neslušljivosti jer nam je bilo interesantno da mi idemo dalje s tom glazbom ne da sad naš ono radimo ponovo pjesmu koju, s kojom smo počeli karijeru Mrle, mrzi ponavljanje mm -hmm. užasno mu je to dosadno N ne podnosi kad mu neko nazove ga kaže bi mogao napraviti tu pjesmu kao onu pjesmu čim čuje kao onu pjesmu pa onda zovi njega i uzmi tu pjesmu šta me čači ti ja ono, ja ću probati neće uvijek uspjet, mislim to uspjet napraviti neku novu vrijednost, to je velika stvar on mm -hmm. autorski, to se boriš ali kad mi kažeš kao kao, kakao, eto ti onda voz njega, je, zov njega eto ti on, on će ti napraviti A, B, C, pa malo solo pa opet malo, onda oh, refren, e, eh, iznenađenje i na kraju malo gitare pa to čeče, pa ne pravimo jaja ono, kajganu, ono, pa šta uvijek isto pa šta ista jaja, uvijek baš ista jaja ono, u, dosadno, jo, život stvarno, ne, to najbolje onda uzmi lopatu i pokopaj se sam odmah, stavi se spomeni i gore, evo, napisao sam. E to, i onda, tako da smo imali sreće, ja mislim, i znaš šta se dogodi isto kad neko je već se realizirao kao autor, bilo gdje drugdje, ljudi ti ne vole ovo, a vi sad i tvoje rade nešto novo. Uh -huh. <laughs> znaš, ne, joj, to neću da čuje. Ne, imaš tako ono ljude, a sad bi ona još bila i alternativna pjevačica. <laughs> To nije bilo dovoljno da je bila ono. A sad bi ona još bila neka umetnica. Ma nemoj. Znaš, to što znam, ono, ja isto to mislim o sebi. Kad poslušam album Sailor koji je meni vrh. Mm -hmm. To kritičari kod nas su rekli da je to nabacano svega i svačega. To stvarno, kad to jedan kritičar rekao, rekao sam hm? ozbiljno, o, baš. Znaš, na, naš treba sve da, kad krene album da te ništa ne iznenadi. Ono, točno da zvuči kao da zvuči točno ovako kao u prošlosti neko, najbolje bi bilo da zvuči točno kao neko koje je sad jako velika zvijezda vani, i mm ovo -hmm. je i i onda sluša, si čula ista bili Ailiš, i onda sluša i istu stvarno, čak malo neke pjesme, pa rekao bi čak i kopije ono, mm -hmm. i to je dobro, to je album godine odmah. Mm -hmm. U Hrvatskoj to odmah album godine je zvuči kao. Ali ako, si, ako ne zvučiš kao, Mm -hmm. Ili ako si malo poludio, znaš, pa zvučiš kao, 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 što mi zvučimo. Jer mi svi zvučimo kao. Mm -hmm. Budimo realni, nismo mi sad izumrli ništa. Ali zvučimo malo više i kao. Mm -hmm. E onda malo nerviraš me, znaš, moram ići malo istraživati zbog tebe i ideš u mikrotonalno, to me zamara i tako. I onda, i onda još, a još si dosadan od prije. E, I onda ti je to fora ovaj, fora kako ljudi to onda podnosi neki teže neki lakše ali kažem ti tu se našlo evo nekih ponosnih jedan posto ljudi koji nas ono prate i drže na životu i hvala im na tome ili je, naš ono, čovjek je on stvaraš svaki dan svi mi stvaramo neku vrijednost mm -hmm. i ta vrijednost nam treba da izdržimo on, jednostavno to nas, to nas drži na životu kad prestanemo stvarati kad budemo samo konzumirali nije ni to ružno ali još, nismo, još nisam kao kao autor u tom to je fazi. U toj fazi. Uhum. I vo, zato kažem, volim ljude koji rade greške. Užasno mi se sviđa. Jako mi je simpatično kad ljudi greše, kad, kad, kad on, uživam. Je, je, greška je jedini način da se stvori neka nova vrijednost. A ljudi se jako boje greši, to smo već danas konstatirali. Šteta, šteta, <laughs> šteta, Greška je nova vrijednost, greška je izum. Uhum. Greška je greška u koracima, do, ta disritmija pokreta misli stvaralačka disritmija je mislim da je, da je to mogućnost za neku novu vrijednost a mm -hmm. da just me <laughs> pitaš onda možda će biti povezano s ovim možda neće koji je tvoj najveći strah o, mislim osim potresa <laughs> na početku to. pa to kad pošto znam otprilike mada ne želimo o tome razmišljati koliko smo mi u stvari, ono mrvice na ono u smislu planetarno kozmos ovo koliko smo mali i nebitni mm -hmm. pa taj strah da Koliko znam da jesmo nebitni opet taj strah da ne odemo dok još se na, ne nauživam stvari koje volim mm -hmm. jer e, Mislim da ovaj život ono ako i kakvu poruku mogu poslati da sad ljudi vide da je užasno bitno raditi ono što voliš i biti okružen ljudima voli, koje voliš To si baš protekla godina pokazala koliko je to važno mm -hmm. ne živjeti zatvorenih očiju, nosa i ušiju jer izbjegavajući pogledati svoj ovaj život neposredni ono znači tvoje zanimanje, tvoje šta radiš, s kim radiš s kim živiš koga viđaš ili ne viđaš mislim da je čak iskrenije biti sam mm -hmm. ovaj, nego biti s nekim u nekvalitetnom odnosu ili, ili raditi posao zbog koji, koji radiš samo zbog novaca to nije dobro tako da mnoge te stvari mislim da su došle u neku perspektivu ono kroz, taj, ovu, godinu. kroz ovu godinu i inače ali, eto, kažem, voljela bi da, da, da planeta, zemlja, da nas pusti, da još malo živimo, To je moj strah. Kao, ok, sad si se naljutila, sad pusti nas malo neko vrijeme. Da, vreme. i ti jadni ljudi ovaj, na Bani da, da dobiju priliku ovaj, da, da se smiri ta zemlja tamo, da ih puste, da, da žive i da se ne brine, da ih obični. I što je prekrasno od našeg naroda, mi ih stvarno, ono, kako je krenulo kad smo išli, ono, to, tog potresa kad sam vidjela te aute, sve koje su krenuli ti dobri ljudi prema mm -hmm. Petrinji, ono to je. Prelijepo ta, ta ipak ta solidarnost i ta humanost ne, ljudi oko mene ono, lijepe su to karakteristike čovjeka da vidiš da koliko smo ono da pomognemo jedni mm -hmm. drugima ipak imamo to još u sebi da samo da nam Zagreb isto da se sjetite Zagreba i djece koja sad idu u školu nadam se da su zgrade da, da neće roditelj roditelji da idu u zgrade koje nisu ono stati, statički provjerene da se ne bi dogodilo to kao u Italiji kad su rekli, a sad je taj potres bio i onda je bio neki potres. Ono. Mm. Opet i onda su nas, onda više ljudi na jer, jer je već statika nače, tako što je onda ne treba potres biti možda ni tolike ono, ne magnitude okre, da, ali. Da, da se nešto dogodi. Tako da malo smo u strahu kao što primijećeš. Mm -hmm, dobro, e, si spremna za ili ili? Jesam tu ne, ne neće valjda biti strahova. nadam se. Ma mislim da svaka moja izjava bila ili, tako da... <laughs> Aj, dobro. I, i mogla bi se zvati Ilija. <laughs> <laughs> Rijeka ili Zagreb? At, ne može. Ne mogu odgovoriti na to pet. Rijeka Zagreb. Rijeka Zagreb. Aj, dobro, pustit ćemo to onda. E, Ida Prestar ili Jelena Veljača? I da prestar mi je, baš je znam divna, draga, prijateljica. teci. Mm -hmm. Jelenu ne znam, ali isto vjerujem da je divna i draga. Mm -hmm urban ili nenobelan? Urban ili nenobelan? Pa meni urban više znači u životu, ono, muzički mi je slični, a a nenobelan je super. Da, ako moram izabrati, urban, ali nenobelan super. Super, dobro. Džavoli pogotovo. Aha, a, mrle ili Tom Waits? Oh, Tom uh, Waits. mrle, mrle, naravno. <laughs> Ma, možda bi ti oprostio da kažeš to već. <laughs> ne, ne, ne. Ništa. <laughs> ne bi, ne bi mi oprostio. Dakle, mrle. <laughs> dakle, mrle, dobro. Uh, stamped... Dobro sam podsjetila u biti što je bitno tu reći. <laughs> stampedo ili uh, Mr. Lee Ivaneskaj? A, to je teško. Ovdje nisam autor, ovdje sam autor. Pa ću reći Stampedo. Uh -huh. Stampedo ili Mila i Putnici? Stampedo. Stampedo, ok. Um, kazalište ili film? Kazalište. Kauboj ili Sonja i Bik? Oh, to su sve moja deca. Ne mogu. <laughs> ne mogu. Ne, ne mogu. Mo, dobro, ajde, možda malo su. Ovaj, više sam tu odradila ja. Uh -huh. Baš sebično ću reći. Viš, pa više sam tu muzike napravila. Zajedno s Mrletom. Uh -huh. uh, Plenković ili Milanović? Pa bio je Milanović. Ali ne znam sad. <laughs> Ne znam više. Pa ono ustvari nemam pojma da oni su samo ono odraz društva u kojem živim. Nisu krivi što, što su takvi jer društvo njih bira. Jel? Mm -hmm. Tako da mogu, ja mogu više biti. Ja sam više ljuta na, na stanovnike mm -hmm. naše zemlje kad dozvoljavaju da nas ljudi tako ovaj, zamračuju. Mm -hmm. Ali uh, nisu, nisu mi uh, recimo oba dvojca mi nisu toliko kao neki stariji predsjednici koji su radili probleme ovaj, ono, da sam mi pitala za tuđmana ono, mogu te ne ja pita bi pita bio, za <laughs> ne, ne, ne sviđa mi se <laughs> mm -hmm. njegova uloga okay. nikako a HDZ je za mene zločinačka organizacija to što Plenković možda pokušava uraditi ili, ili se pretvara da se pokušava uraditi još mu ne vjerujem mm -hmm. Nije još dobio nikakvo povjerenje. Pa ne znam, je, tebi je? Imaš povjerenje? Pa ja ne, sad baš nemam prema nikome. Ali to... Je sad A to kažem, mogu kamo. samo reći da ono uh, uzeti... Znači, ako ja uzmem neku stranku koja se kompromitirala u prošlosti toliko koliko se kompromitirao HDZ. Volili bi ljudi da kažem i SDP, SDP imao svojih e, kritičnih trenutaka, ali po godinama e, koje, su, koje, koje su imali hdz na vlasti ne mogu, ne može se to staviti u isti koncept. Mm -hmm. Jednostavno ne može po, po trenucima koliko je, ono, a da, da SDP ima puno problema, ima mm -hmm. kao stranka, velika stranka, ali HDZ je ono, navodnicima vlada ovim prostorima i to na način ono koji je možda ima sve odlike socijalizma, onog najgore vrste socijalizma znači uhljebi mm -hmm. previše uprava ljudi, čin, sitnih, krupnih činovnika, rodbinskih veza, mafijaških poteza, uništavanje industrije, da li to sve da li to sve treba pod istim nazivnikom napraviti neku novu stranku koja može biti desna, nemam ništa protiv desnih orijentiranih ljudi desnih uvjerenja a da li to može krenuti iz neke čiste predispozicije ne znam kad je toliko toga tu ispod tepiha ono, mislim da je bitnije onda poništiti cijeli pod pa napraviti novu strukturu mm -hmm. ali kužim, kužim da se neki ljudi ovaj, trude jer vidiš da ljudi i dalje glasaju jako puno ljudi glasa za tu stranku mm -hmm. i to ljudi koji su neobično zohistični prema samima sebi i to su ljudi koji glasaju za njih a imaju neobično male da ne kažem ono rekordno male iznose na svom računu i ne znam od, od kud mislim vani kužim čak europa ono, oni kažnjavaju kuže ono, stvari kad neko napravi i da se to rezultira na njihovoj plaći oni to kazne tu vladajuću kod nas ono ništa baš sad omazo, narod tako da okej okay su, oba dvojica su na, baš onakvi kakve narod zaslužuje mm -hmm. Eto. Dobar. nažalost spomenula sam sad ove desnije pa onda recimo Miroslav Škoro ili Željka Markić A to nikako to nikako. To je ovaj spektar uh, jedan vrlo nezdravi spektar ne volim ni lijevi nezdravi spektar uh, znači ne volim ono, ljud, ono kaos ja hoću živjeti u sustavu možda izgleda tako da sam teška neka ljevičarka nis, nisam ono ja, sam negdje, ja mislim da sam ja negdje sredinama da se mm -hmm. moji prijatelji ne bi složili ja sam negdje sredina, centar ja sam zadnji političar koji, se me, koji je meni ostavio neki utisak je Vlado Gotovac. Ono na tragu takvog nekog intelektualca bi voljela vidjeti nekoga na čelu kao Dubček u češkoj tako neki intelektualci ono predsjednici koji se bave kulturom čak više nego ekonomijom a ekonomiju preuzimaju ljudi koji se znaju baviti ekonomijom a oni isto ono paze, znači ono da, daju otkaz kad se nađu u bilo kakvo kompromitirajućoj situacija. Neko kod nas ono, pok, ono ne čujete te, ne čujem te, ne vidim te, ne vidim te, to. Eto, a ove što se spomenula ovaj, nikako. nikako. ne. ne. To su, to, su, ljudi koji, koji baš griju one naj, ne, zadiru ljudske slobode griju, griju nacionalne neke obojene ono, nemaju ne sadržaj znaš, pa se bave baš ono to su kad ljudi nemaju ono, ono što je bitno ovdje sad stvarno trebamo nekog jako dobrog ekonoma ili trebamo jako dobru 5G mrežu što je rekao mırlje 6G mrežu da možemo obavljati poslove i slati ove wi-fi kuš ili imamo genijalne mlade ljude a nemamo potporu kuš nemamo kablu u zemlji kuš da šaljemo eh, muziku dobru van kuš mm -hmm. ovo što se rekao da možemo prema van možemo ali jedva mm -hmm. jedva možemo slati naše ugradke ono mi imamo jako slab internet u ovoj zemlji to je a problem i e, ekonomija nam je ono kuš, ima dobrih ljudi pametnih ljudi koji se bave mikro ekonomijom ali na makro razini treba na tome poraditi i treba riješiti te župane ono ja bio odma odma sad to nema tu nema pet nema tu šta da mi pričamo ideš mm -hmm. U mom svijetu župan Žinić ne može biti župan više, ni trenutka. Nakon one izjave o grijanju mm -hmm. da ljudi da se ekonomičnije ponašaju ljudi koji su izgubili domove u svojim, sa kaloriferima u, u, u kućicama, a nisu svi dobili kućice. Ja ne znam koje je to pitanje trenutka da on uopće novinar kao novinar, kao čovjek svog zanata ne bi više mi trebao mikrofon uperiti prema njemu. Po mm -hmm. meni. Da li sam ja sad uzbuđena zbog potresa? Ne <laughs> Dobro. Uh, Ali onda... ne vjerujem da župan da sam sad izgubila fana. Sumljeno slušam moj glas. Okej, onda uh, Vojko Obrcneli ili Ivan Šarar? <laughs> <laughs> Dobro pitanje. Pa ne zabede mene Vojko Obrcneli mi, mislim da glupo je sad ja sam ono kao za ove sve političare da ja njih analiziram ali ako je rijeka zadovoljna s njima bila i jeste onda nemam ja tu šta ja mogu samo reći ono vrlo privatno mišljenje meni je vojko obersnel baš bio simpa ono. ja, ja nisam imala nikakav problem s njim ali mislim da kao grad da, je, da pogotovo mi je bolna točka ovo što ja pratim ta hartera taj, taj prostor hartere koji nije uspio ja mislim da to je neuspjeh njegov ivana Šarara neuspjeh ovaj ivan šarar isto ne, neki uspjesi su tu kroz epk i to ali to trebalo men, po meni bit malo drugačije bolje trebalo se više umrežiti mm -hmm. nekako se drže svi nekako sa strane ono to treba sve zvati u pomoć znači tu treba svi umjetnici su se trebali sjati po onom ne, neki, neki udrugaški elitizam da se dogodio, znaš sad do, tu neki došli neka udruga, radi program čekajte to je neka, dogodila se neka kulturna eksku, ekskluzivnost koju isto ne podnosim na ljevici mm -hmm. ta to neka, ta neka, ta neka ja sad znam, ja ću te, znaš ono, mm -hmm. ja ću tebi sad pokazati, onda neki paneli, pašeli, ono, to je trebalo sve, bila neka operna pjevačica, mi nismo znali da je bila neka genijalna, to je trebalo da, to je trebalo svi da znaju, svaka baba na placu, treba se približiti, ti si tu, mm -hmm. da to je posao novaca tih što ste dobili, da približite ljudima to. Mm -hmm to je Senka Bulić odlično radila u uh -huh. Tu story nam je dolazio i Gloria koji su kao časopisi ovaj uh, nisu sad nećemo reći nije, ono statut kuž nisu statuti to su uh, hvale vrijedni časopisi za ono razbibrigu uh -huh. za mo, ono za ljetno popodne. Uh -huh. Ali oni su nas podržavali svaku premijeru. I svaka je put ono bilo krcato uh, cura žena što su mislili da će videti neku neki tada to može biti ne zvijezde glumačke ili mm. pljevačke u klubu i gore i onda ti bilo krcato i onda su gledali ivicu Buljana Mađelijeve predstave i izlazili promijenjene estetike. Mm -hmm. da, da, da. To je taj uspjeh kada kultura uspije zaintrigirati kada se ne ponaša elitno mm -hmm. nego, nego ide, ono, ide onako iz, iz, iz onog što jeste pornografskog, mm. iz vulgarnog i onda krene i onda, ti doda, I onda odjednom neku dodatnu vrijednost imaš. Koliko je recimo Le3, ono što je mislim kulturno dobro rijeke, uh, uspio kroz, uh, uh, kroz svoje kroz svoj skandalozno ponašanje nametnuti estetiku uh, jednog benda koji kad, kad samo slušaš muziku niko ne svira tako snažno i dobro kao oni. Mhm. Uh -huh to su be ono to su fantastični glazbenici koji su kroz skandaloznost svoju nametno vide što vidjeti da vidimo onu budalu što je opet gol ajme vidi kako užasno izgledaju i onda čuješ odjednom neki zvuk snažni neki zvuk ono kad prava palica udari u pravi bubanj kada pravi glas znaš ono, i onda kad čuješ ono tu pjesmu i kad ono ti popadaju sve dlake onda poslije toga čuješ neke nemam pojma, poslije toga nekakvu slabu elektronsku pozadinu i neki drhtavi glasić. Uspjeli smo ti ubaciti, ono, mm -hmm. uspjeli smo ti, negdje smo ti ga uspjeli ubaciti da vidiš šta znači kad je nešto stvarno dobro. Mm -hmm. E sad, analiza dobroga. E, a, može biti estetika slušača kojiš da su a, da je kulturno dobro klapa, ali mislim da je kulturno dobro i i letri. Pa da, punk je već u prošlosti. Punk, rock, to, mm -hmm. to su već etnografske, etno, etnološke vrijednosti. I tako, sad da li, ono, pošto sam sad u rijeci kao gost smijem reći, mislim da se moglo puno, puno bolje, ali naravno mogla sam i ja puno bolje. Bili se ikad prihvatila mjesta? gradonačelnik Ne, nego pročelnice za kulturu, da? Pa, zašto ne? Bi. Mislim, mm -hmm. ono, da bi i ovaj, znam točno ljude koje bi zvala. <laughs> I znam što je najbitnije, znam da će zvučati malo bahato, ali mislim da su to ljudi koji bi mogli da bi, da bi htjela da svi dođu to čuti pa da mi kažu svoje mišljenje. Mm -hmm. da, bi, da bi riječani, čak i obični, desni, lijevi jer među desnima ima lijepih ljudi, ljevima ima lijepih ljudi. Moja najbolja prijateljica je jedna od najboljih prijateljica je hdz mm -hmm. znači, ne, ne to, ono, ljudi žive različite istine i vide različite stvari, ali tu negdje se svi nađemo i prepoznamo na dobroj pjesmi ili na dobroj predstavi ili na dobrom tekstu. Uvijek mm. se nađe istina. Mm. Ono, to znam da, da će ateisti vjernik se naći u pravdi kužiš da su u Petrinje bili ljudi koji su bili ateisti i vjernici. Da, da jedni drugima su bitno. pomagali. <laughs> Jedino što je biskup jedini govorio o ružne stvari. Da, dobro. Siste. Zadnji ili ili je vezan uz bend. Uh, Mate Zec ili Dražen Baljak? Oh, pa to ne smijem reći. <laughs> pa zato to to te smijem, pitam. <laughs> ne, ne mogu, ne mogu. Ne oba dvojica. Nema. Nema. I? nema. I. i. Ili znači, Mate, ili Zes, je i. Bit, ili, i. <laughs> dobro, ok. Ne, I još odlično. samo, nikad najbolji. nisam... Najbolji. Nikad nisam, uh, recimo, nikad nisam vozilo pijena. Nažalost, jesam <laughs> i ostala sam jedna bez vozačke. Zaslužaj. dobro. Dobro, to je bilo stvarno prije nove ere, ali... Mm -hmm. Uno <laughs> In the other milenijum. <laughs> nikad nisam ogovarala mrleta. O, ogovaram ga stalno. Znači, stalno ga ogovaram. Pred njim ili? Do, do, do. Onda nije ogovaranje. I izavljenje. pred njim i iza njega. Iza. Ogovaram ga stop. Mislim da je to Dobre. zdravo. Okay. E, nikad... Ogovaranje je zdravo. Ako se kasnije... Jer ogovaranje je proces uh, izlaze riječi i onda oblikuješ svoj problem mm -hmm. sa prijateljicom i onda je bitno naravno kasnije to iznijeti. Partner, to što smo oblikovali. Kad si Kad oblikovao rečenicu. Mm -hmm, dobro. E, nikad nisam lagala mrlo. možda bijele laži ono super si. <laughs> ove, ove, standardne bračne. Da, <laughs> jo, kako, nikad, bolje. <laughs> nikad bolje. Dobro. Nikad nisam drank kolala. Ne volim taj glagol, ali užasno nespretno reći zvala u pijenom stanju. To ljepše je zvala u Že je. je? Ajde, onda Oprost. nikad nisam... Smijem reći iskreno. <laughs> <dom pače. laughs> zvala u pijenom stanju sam često. Uf, volim zvati prijatelje. <laughs> volim, volim jako puno. Mm -hmm. Kao što ste primijetili, Rečenice su kod mene proširene. Mm -hmm. Dobro. Malo je reći. <laughs> nikad nisam e, bila na Tinderu ili na onom nekom. Nisam, da. Ništa to? Ne, ne stignem. <laughs> Inače bi. Možda i, nemam bi. Vremena. Možda i bi, da, zašto ne? Dobro, e, nikad nisam radila na crnu. Ja sam radim na crno. Kao radim? Da, pa u ovoj državi, da. Pa u ovoj državi moraš, pa mislim ne bi mogli ovdje živjeti da ne radimo na crno. Okay. Pa to je zato pa zato sam ja ljuta na ovu državu jer je nepravedna prema nama ona nas prisiljava da ono da mi možemo da bi mi mogli ostati ovdje i plaćati namete poreze i prireze mi moramo biti polukriminalci i to je ono najgore što je ova država napravila u običnom čovjeku uh -huh. ne to da su oni kriminalci to je odavno poznato nego što pravi od, od, od mene prave To uh -huh. ja sam to i rekla javno ono i dalje ću to govoriti. Mislim da trebamo biti iskreni. Uh -huh. Nikad nisam e, pomišljala ući u politiku. Nikad, ne, jer ja to ne bi izdržala. Ja psihički te ljude, ja, kad, ja sad kad njima, o njima pričam, meni se već ove mandole tu spajaju. I stvarno je bitno biti okružen pozitivnim ljudima i ljudima zdravog uma. Ja mislim da, da to je jedna tamo polumočvara u kojoj zdrav čovjek na kraju izađe bolestan u društvu sa ljudima koji nemaju vrijednosti, kojiš, koji nemaju poredane vrijednosti, to je vrlo opasno mm -hmm. za zdravog čovjeka o, ja. a ja, ja bez obzira što me se možda čini da imam neke tikove još uvijek, još uvijek sam o, klinički zdrava ne, mislim da to ti ide, nezdrav odnos u kući ide na, na, na ljudi oboljevaju mm -hmm. čirevi pa je puno teže nezgodno rakovi mm -hmm. i nemam pojma dobro. to dobiješ od nezdravog isto nezdrave okoline od psihičkih onih vampira oko sebe i emocionalno izdaju sišu da. dobro za si, uh, si, kraj siša. ću te pitat šta si želiš za dvije pa mir <laughs> svijetu <laughs> ali to stvarno ono na kraju one manekenke, desetke su dobro, dobro rekli stvarno potrebno je umreženi smo i potrebno je stvarno da svi se smirimo da jedni drugima oprostimo mnoge stvari da krenemo od nule ono da, da, ko u odnosu ko u vezi dvoje ljudi ono tolerancija i onaj iskreni oprost ono spram svih grešaka pa da krenemo nekako od nule to naravno najviše što želim je zdravlje Uh, jer zdravlje je nešto najskuplje što sada što imaš to bih htjela za sebe, svoje obitelje ono sve ostalo ćemo riješiti mm. i naravno želim vama i svima koji su slušali mm -hmm. hvala, to su jako dobre želje <laughs> ja, dugo živim već znam šta je vrijedno dugo živim pa znam šta vrijedi Eto. zdravlje zdravlje <laughs> dobro, uh, hvala ti puno što si bila na kauču Molim. Eto, to je to Lijep Kauč. Ljep kauč, ja. se, kauč. se kauč. ljudi iz Riteksa nam napravili. zaslužuješ. Hvala ti. Gdje je ovo trajalo? Jesmo oh, ovo oh. potrajali, a? Sad, ja. to? a? to. ja sam ne, ja ja kriva. Sam, ne, to ne, sam... ne, ne, ali ja sam izbaždarena na sat i pol. Odlično. A ja, ja sam, želim to skratiti, ali ne. <laughs> a ja prva zašutom. Onda... Čak si mi napisala da će biti kraće. Čak sam i napisala da pisam. u najavi novom listu. <explosions> Nema veze. A...